Junaci, po prvi puta u povijesti imamo svoju vojsku, a vi ste njezin prvi odred. Za vaša junačka djela zna se samo dijelom u javnosti, ali znaće se, pisat će u njima povijest. Poštovana predsjednice Republike Hrvatske i vrhovna zapovjednice Oružanih snaga Republike Hrvatske, gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, poštovani potpredsjednice Vlade i ministar obrane, gospodine Krstičeviću, poštovani ministre hrvatskih branitelja, gospodine Medvedu, poštovani zamjeniče načelnika Glavnog stožera, generale Matanoviću, poštovani savjetniče predsjednice Republike Hrvatske za branitelje, gospodine Deuru, poštovani visoki časnici i uzvanici. Dopustite da vas pozdravim i zahvalim na iskazanoj časti i na dodijeljenim odlikovanjima u ime svih obitelji, poginulih i umrlih, u ime svih invalida i svih pripadnika Bojne Zrinski i Prvog hrvatskog gardijskog zdruga, koji su ovdje prisutni, i u ime svih onih koji nisu mogli biti danas ovdje s nama, a zaslužili su da budu. Dopustite da iznesem nekoliko činjenica o postrojbama Bojni Zrinski i Prvom hrvatskom gardijskom zdrugu. Bojna Zrinski i zdrug nisu bili samo specifični i posebni po svom nazivu, već su bili specifični i posebni i po svom ustroju. 18. svibnja 1991. godine utemeljena je postrojba za specijalne namjene Ministarstva obrane Republike Hrvatske Bojna Zrinski. Od 300 pripadnika jedinice za posebne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Hrvatske iz Kumrovca za novoosnovanu postrojbu strogom selekcijom odabrano je 27 kandidata. Osim domoljublja i snažnog karaktera, kandidati za pristup u Bojnu Zrinski birani su prema najstrožijim kriterijima. Morali su biti mlađi od 25 godina, odličnog zdravstvenog stanja, neoženjeni i psihofizički spremni podnijeti i najveće napore. Bojna Zrinski ustrojena je s namjenom samostalnog djelovanja na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, te za izvođenja diverzantskih akcija u dubini neprijateljskog teritorija u obliku manjih borbenih skupina. Predsjednik dr. Franjo Tuđman donio je 25. veljače 1994. godine zapovijed o ustrojavanju Prvog hrvatskog gardijskog zdruga. Zdrug je osmišljen kao specijalna vojna postrojba Oružanih snaga za obavljanje posebnih i najsloženijih borbenih zadaća u svim uvjetima. U sastav zdruga, osim specijalne postrojbe Ministarstva obrane, Bojne Zrinski, koja je činila osnovu nove postrojbe, ušla je osmolako-jurišna brigada vojne policije i specijalne postrojbe Glavnog stožera Hrvatske vojske. Obuka je bila organizirana za sve oblike specijalnog borbenog djelovanja, izvođenog s kopna, vode i iz zraka. Unutar zdruga, osim pješaštva, djelovalo je oklopništvo, topništvo, padobranska bojna, jedina u Hrvatskoj vojsci za vrijeme Domovinskog rata, te jedini osim Hrvatskog ratnog zrakoplovstva imaju u sastavu vlastite transportne helikoptere. Budući da je dobar dio zapovjedništva vojnička znanja stekao u Francuskoj legiji stranaca, u obuci Bojne Zrinski iz zdruga korištene su metode i način obuke kao u samoj legiji, ali i drugih zapadnih vojski nadopunjavane vlastitim ratnim iskustvima stečenim tijekom Domovinskog rata. Pripadnici Bojne Zrinski iz zdruga su odreda sudjelovali u svim najpresudnijim bitkama tokom Domovinskog rata. Zadarskom zaleđu, Vukovaru, Hrvatskoj Kostajnici, Gospiću, Metkoviću, Kupresu, Dubrovačkom zaleđu, operacijama Maslenica, Cincar, Zima 94, Bljesak, Skok 2, Ljeto 95, Oluja, Maestral i Južni potez. U oslobodilačkoj operaciji Maestral među poginulima je i do zapovjednih zdruga brigadir Ante Šaškor, a mnogi pripadnici bivaju ranjeni, među kojima su i zapovjednici bojni, a po drugi puta
ranjen sam i ja osobno. Bojna Zrinski i prvi hrvatski gardijski zdrug su jedine postrojbe hrvatske vojske koje su bile na svim bojištima gdje su se branili interesi hrvatskoga naroda i hrvatske države. Bojna Zrinski i zdrug su izvršili sve zadaće koje su im bile date i postavljene pred njih. Pripadnici Bojne Zrinski i zdruga sa svojim djelovanjima i žrtvama dokazali su svoje domoljublje i ljubav prema svom narodu i domovini. Od prvog poginuloga Damira Martića do zapovjednika brigadira Ante Šaškora, Ante Malića koji je rođen u Australiji, došao u domovinu svojih roditelja i poginuo, Slavka Bagarića, rođenog u Njemačkoj, došao i poginuo, Njemca Tomasa Lindera koji nema nikakve veze sa Hrvatskom, bio sa mnom skupa u legiji stranaca, došao i dao svoj život. Za njega našega poginuloga u borbenim djelovanjima Tonija Višnjića u operaciji Južni potez do naših umrlih radi posljedica Domovinskog rata brigadira Alde Lučeva i svih drugih naših poginulih i umrlih pripadnika Bojne Zrinski i zdruga. Bojna Zrinski i prvi hrvatski gardijski zdrug zajedno sa svojim postrojbama koje su ušle u sastav zdruga imaju 75 poginulih, 6 100% ratnih vojnih invalida koji su ovdje danas s nama i preko 280 ranjenih. Naši poginuli i naši umrli, oni su naši heroji, oni su naši vitezovi. A svima njima može se napisati za svakoga posebno monografija. U mirnodopskom razdoblju zdrug je nastavio sa specijalističkim obukama, a visoki časnici zapadnih vojski bili su impresionirani viđenim tijekom brojnih posjeta. Ipak, prvi hrvatski gardijski zdrug neočekivano je ugašen u ožujku 2000. godine odlukom predsjednika Stjepana Mesića. U javnosti smo prikazivani kao Tuđmanovi pretorijanci, opasna postrojba spremna izvršiti vojni udar na legalno izabranu vlast, čime je opravdana nimalo mudra odluka o gašenju najelitnije postrojbe hrvatske vojske. U to vrijeme svi su bježali od nas. Ime Bojne Zrinski i prvog hrvatskog gardijskog zdruga se prešućivalo i zaobilazilo. Neki visoki vojni dužnosnici su to dozvoljavali. Kao da nismo nikada ni postojali, to niti je bilo profesionalno, niti stručno, niti vojnički, niti opravdano, niti po bilo kojem NATO standardu. Jedan od primjera. Iako smo sudjelovali i bili jedan od glavnih aktera u operaciji Oluja, u ime prvog hrvatskog gardijskog zdruga nije bilo na spomeniku u Kninu. Da li je sada, nakon našeg upozorenja, iskreno ne znamo. Ali na spomeniku imate imena postrojbi koje nisu sudjelovale u operaciji Oluja ili su za vrijeme Oluje već bile ugašene. U prosincu 1991. godine postrojbu je u Kumrovcu posjetio predsjednik i prvi vrhovni zapovjednik dr. Franjo Tuđman, koji se Zrinskima obratio riječima: junaci, prvi put u povijesti imamo svoju vojsku, a vi ste njen prvi odred. Za vaša junačka djela zna se samo djelom u javnosti, ali znače se, pisat će o njima povijest. Nakon svih tih nepravdi prema Bojnoj Zrinski i zdrugu, od dana gašenja koje su bile diktirane, mi smo dočekali svoj dan. Taj dan je danas, nakon 17 godina. Danas mi pred vama, pred svojom predsjednicom i vrhovnom zapovjednicom stojimo ponosno i časno, kao što smo ponosno i časno stajali pred prvim predsjednikom i prvim vrhovnim zapovjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. Isto onako kako smo ponosno, časno, profesionalno i odgovorno izvršavali borbene zadaće u Domovinskom ratu.
zemlja. Ramon strika glave kamene glasjuje, Radovano, bo je naša zemlja. Zboru znamenja od izvoda Svi uzli upleteli, Hribjuše Matorja. Ovo je naša zemlja. Ramon strika glave kamene Glasjuje radovano, bo je naša zemlja. Zboru znamenja od izvoda Svi uzli upleteli, Hribjuše